Pozdrav lažovi, danas nastavljamo serijal sa najboljim, najzanimljivijim, pa bit će vjerojatno i najčudnijih stadiona na svijetu. Spremite se za put na Arapski poluotok gdje nas čeka vrlo zanimljiv stadion na kojem će se igrati sljedeće svjetsko prvenstvo krajem godine. Želiš najnovije vijesti o svom omiljenom klubu, rezultate uživo, statistike, vrijednosti igrača, komunikaciju sa ostalim navijačima? Želiš li i ti ocjenjivati igrače nakon utakmice? U tom slučaju, ovo je prava aplikacija za tebe. Klikni na link u opisu ovog videa i skini Sportening. Registracija je vrlo jednostavna. SMS-om dobiješ kod koji trebaš upisati, pa ako to i učiniš, pomoći ćeš daljem razvoju našeg YouTube kanala. Budi neodgovoran, skini Sportening. Prvi put u arapskoj zemlji, prvi put u zimskom terminu, prvi put sa 48 reprezentacija, svjetsko prvenstvo u Kataru 2022. kod mnogih donosi puno dilema, pitanja pa i nevjerice u uspješnu organizaciju. Jer Katar nije velika zemlja, ni po teritoriji, ni po broju stanovnika, a nogometna infrastruktura još nije razvijena po standardima organizatora svjetskih prvenstava u modernom dobu. Nije ni baš previše blizu Europe ili Južne Amerike, najjačih nogometnih kontinenata. Mnogi su bili, slobodno se može reći, i šokirani kada je prije nekoliko godina objavljeno da je baš Katar dobio organizaciju svjetskog prvenstva. Ali u ovoj po površini maloj zemlji na istoku arapskog poluotoka ne samo da su sigurni da će sljedeće svjetsko biti vrhunski organizirano, nego su uvjereni da će i svojom organizacijom postaviti ljestvicu visoko za sve buduće domaćine. Kad je Kataru dodijeljeno ovo svjetsko prvenstvo, nije se u kandidaturi samo obavezao organizirati spektakularan turnir, nego i to da ćemo po prvi puta u povijesti svjedočiti i prvom neutralnom mundijalu po pitanju emisija ugljičnih plinova. Navodno je ideja FIFA da sva svjetska prvenstva u budućnosti dobiju takav zadatak. Mnoge mjere poduzete radi smanjenja emisije ugljika uvelike olakšala činjenica da je Katar jako malena država, daleko najmanja koja je ikad organizirala svjetsko prvenstvo. Navijači, igrači i službenici letjet će u jednu zračnu luku i boraviti u jednom gradu tijekom cijelog turnira. S najvećom udaljenošću između stadiona od samo 75 km, navijači će imati priliku posjetiti najmanje dvije utakmice u jednom danu tijekom grupne faze, zahvaljujući tome što je 5 stadiona povezano s metrom u Dohi, a preostala 3 dostupna su preko povezanih autobusnih linija. Organizacijski odbor mundijala također je surađivao s hotelskim sektorom u Kataru, potičući ih da primjene zelenu praksu za smanjenje emisije ugljika koja proizlazi iz smještaja gostiju. Druga ključna komponenta za postizanje neutralnosti ugljika bit će korištenje solarne energije za napajanje Katara tijekom turnira. Katar trenutno razvija veliko solarno postrojenje snage 800 MW na parceli od 10 km kvadratnih. Po završetku turnira, tvornica će desetljećima nastaviti proizvoditi čisto obnovljivu energiju, ostavljajući značajno nasljeđe kao projekt smanjenja ugljika. Znamo da će kompletni stadioni biti klimatizirani za vrijeme utakmica, da će igrači na terenu igrati na vrlo ugodnih 20 do 25 stupnjeva. 7 mečeva mundijala koji će naredne godine biti održan u Kataru igrat će se na fascinantnom stadionu koji je poput naslaganih dječjih kockica sastavljen od 974 transportnih kontejnera. 974 je točan broj kontejnera koji se koriste u izgradnji i međunarodni je pozivni broj za Katar, što je bila inspiracija za sam naziv ovog stadiona. Glavni tajnik Vrhovnog odbora za isporuku i nasljeđe, Hasan Al-Thawadi, rekao je da će revolucionarni pokret izgradnje potpuno demontažnog stadiona poslužiti kao standard za stadione diljem svijeta i biti još jedno od trajnih nasljeđa turnira. 10. svibnja 2020. najveći dio preostalih kontejnera isporučen je na mjesto stadiona, čime je ukupno stiglo 923 od 974 potrebnih. Izrada čelika za konstrukciju bila je 94% završena, a izrada same čelične konstrukcije 33% završena. Predsjednik FIFA Gianni Infantino posjetio je stadion 974 u rujnu 2021. Mogao je vidjeti teren koji je postavljen u travnju 2021. i druge završne radove, 2 mjeseca prije digitalnog pokretanja stadiona. Ovaj stadion izgrađen je korištenjem certificiranih brodskih kontejnera i moduliranih čeličnih elemenata, prezentirajući obližnju luku i dugu pomorsku povijest Dohe. Rezultat je osebujna, hrabro šarena i potpuno moderna arena koja gotovo izgleda kao da je napravljena od građevnih blokova.
Koncept dizajna rezultirao je brzom, isplativom izgradnjom arene koja ima elegantan zakrivljeni kvadratni oblik. Zatvoreni oblik stadiona osigurava nezaboravnu atmosferu kako navijačima tako i igračima na vitalnim utakmicama svjetskog prvenstva. Ova održiva sportska arena kapaciteta do 40.000 mjesta u potpunosti je rasklopiva i može se reciklirati. Za domišljatu ideju demontažnog stadiona zadužena je španjolska arhitektonska firma Fenwick i Ribaren Architects. Montaža stadiona trajala je oko godinu i pol dana. Posebno je zanimljivo da na stadionu 974 smještenom u Dohi postoji prirodan sistem za hlađenje, kako zbog većeg razmaka između sjedalica, tako i zbog toga što je tik uz more te navijačima zagarantiran vrhunski užitak. Pojedinačno gledano, brodski kontejneri ne predstavljaju samo puku dekoraciju. Mnogi od njih imaju posebnu namjenu, na primjer, pojedini su slačionice za suce. Kako se nalazi u neposrednoj blizini aerodroma i luke, te je ujedno i prvo što ljudi koji ulaze u zemlju vide, organizatori svjetskog prvenstva stadion simbolično vide kao vrata Katara. Po završetku prvenstva ovom objektu slijedi demontaža, te transport dijelova i njihova upotreba na drugim projektima. Osim fizičkog nasljeđa koje je ostavila ova izvanredna arena, također će biti primjer nacijama koje se natječu za buduća izdanja svjetskih prvenstava. Ostaće to primjer da stadion može biti vizualno privlačan, a ujedno i ekološki koncipiran. U svom kratkom vijeku trajanja, stadion 974 postavlja nova mjerila i vodi put prema održivijim i sportskim natjecanjima koja ostavljaju trag u povijesti, otvarajući prilike za potencijalno ugošćivanje prvenstava zemalja diljem svijeta. Eto lažovi, nadam se da vam se video svidio, svi zajedno smo možda nešto novo i korisno naučili. Do sljedećeg puta, želim vam ugodan ostatak dana i lijep pozdrav svima. Paso, jel vam smeta što živite pored stadion? Pa ne smeta, ne smeta, ne smeta. Ne smeta, ne smeta, ne smeta. Ne smeta, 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 ne smeta. Sudac, sviraj kraj! Ne sviraj, sudac, kraj, nakon ne zna di ću sa sobom. Ovo nije prebacivanje, nego edukacija. Vi budite prijatelji, vi preuredite diskoteku, zatvorite kafić, razbite diskoteku, razbite hotel, dinamo ja ćemo sve platiti. Diskoteku.